U proteklih 6 mjeseci Centar za sigurnosne studije je implementirao projekat pod nazivom Jačanje institucionalnih kapaciteta kroz širenje iskustava učesnika u mirovnim misijama. Ovaj projekat je finansijski podržala vlada Kanade putem Kanadskog fonda za lokalne inicijative, a cilj projekta je zapravo bio da se promoviše i upozna javnost sa učešćem pripadnika i pripadnica iz policijskih i vojnih struktura iz Bosne i Hercegovine u mirovnim misijama s posebnim osvrtom na rodnu ravnopravnost te unapređenje procesa upućivanja učešća i prilagođavanja tih pripadnika misija nakon okončanja njihovog mandata. U ovom istraživanju smo uključili 10 intervjua koje smo obavili sa učesnicima iz Bosne i Hercegovine u mirovnim misijama, kao i podatke o dosadašnjem broju učesnika, kao što sam rekla, iz policijskih i vojnih struktura u mirovnim misijama, uz specifikaciju spolne strukture tih učesnika i naravno odnos vojnika, oficira i podoficira. Osim znači neupitnih vanjsko-političkih interesa države, za koje lično smatram da mogu biti mnogo bolje iskorištene nego što je to praksa u dosadašnjem periodu. Veoma bitan aspekt je i korist za pojedince koji su imali priliku da steknu praktična iskustva djelovanja i rada u međunarodnom okruženju. Mi smo stoga i u publikaciji značajnu pažnju posvijetili neposrednim iskustvima onih koji su ime vojnih policijskih struktura uzeli učešće u mirovnim misijama, te predočili njihove iskrene poglede na dobre i loše strane jednog takvog angažmana. Mislim da će svi koji pročitaju ove intervjue biti slične spoznaje kao i mi u Centru za sigurnosne studije, da su znanje, praktična stečena iskustva i razvoj individualnih kapaciteta za njihov daljni profesionalni razvoj daleko pozitivnije vrijednosti u odnosu na zahtjevne procedure, pripreme i obuke, te neizvjesnost odlaska u nešto nepoznato. Stoga se nadam da će i mnogi drugi pripadnici vojske i policije na osnovi njihovih predočenih iskustava naći svoj profesionalni interes i izazov za učešće u nekoj od mirovnih misija u svijetu, nudeći svoj plemeniti doprinos promociji mira u svijetu. Bosna i Hercegovina kao mala država s ograničenim resursima teži sve svoje obrambene potencijale i funkcije integrirati u globalni sustav kolektivne sigurnosti na osnovama međunarodne suradnje, angažiranja i partnerstva na način da ponudi kvalitetne kapacitete i sposobnosti za sudjelovanje u mirovnim misijama. Time, kroz angažiranje pripadnika oružanih snaga, također i policijskih službenika u misijama potpore miru u skladu sa svojim mogućnostima kao država, aktivno sudjelujemo u sustavu kolektivne sigurnosti. Časnici, dočasnici, vojnici aktivno sudjeluju u već 17 godina, znači u pružanju pomoći na različitim kriznim žarištima širom svijeta i time se potvrđuju kao istinski veleposlanici naše države. Gospodin Hađović je već spomenuo, mi smo od zemlje koja je bila konzument međunarodne vojne pomoći postali davatelj i mislim da na svim mogućim lokacijama gdje pripadnici oružanih snaga i ne samo oružanih snaga nego i policijski službenika, vjerojatno će ministar Čampara o tome govoriti, dobijaju najveće pohvale. Znači svi naši pripadnici oružanih snaga mogu kazati su istinski veleposlanici države Bosne i Hercegovine. Zadovoljstvo mi je konstatovati da naši policijski službenici i službenice rame uz rame sada pomažu u formiranju i poboljšanju policijskih struktura u drugim državama koje su razorene ratom. Obučavaju policijske službenike Liberije, Južnog Sudana, pomažu u provođenju mirovnog sporazuma na Kipru i slično u drugim zemljama. To je naš doprinos svjetskom miru i smatram to našim dugom i našom obavezom. Želim da naglasim da ovo nije jednosmjeran proces. Učesnici mirovnih misija po povratku donose dragocjeno iskustvo, jer pored toga što sarađuju sa lokalnim stanovništvom, oni također sarađuju i sa službenicima iz drugih država koji su također u misiji. Svi ti službenici donose i dijele svoje iskustva i znanja stečena u svojim državama i policijskim organizacijama i zbog toga bih rekao da je mirovna misija ujedno i škola za sve učesnike. Mjesto gdje se dijele najbolje prakse policija cijelog svijeta. Policijska struktura Bosne i Hercegovine ima prostora za daljnje usavršavanje i siguran sam da će nam upravo ova iskustva pomoći u tome. Uvjeren sam da će pripadnici policijskih službi iz Bosne i Hercegovine i dalje učestvovati i časno služiti u operacijama podrške i miru širom svijeta, dok god to bude potrebno, ali se nadam da će u budućnosti biti sve manje potrebe za ovakvim
misijama. Ovim istraživanjem smo zapravo ukazali i na činjenicu da nadležne institucije koje smo spomenuli trebaju izvršiti i izmjene postojeći odredbi u smislu da se omogući slanje civilnih eksperata u mirovne misije, jer kao što i sami znamo, Bosna i Hercegovina je u proteklim godinama i sama prošla taj put određenih reformi i procesa izgradnje i održavanja mira, te bi zapravo imala i određene civilne kapacitete koje bi dali iznimno veliku podršku u provođenju tih reformi kao i izgradnju održavanja mira u svijetu.